Akcja! Pjesma jednog od najboljih pjevača Bosne i Hercegovine Haleda Bešlića, Da vrijeme stane, uskoro će dobiti spot. Ekipa na čelu sa producentom Anisom Ujanovićem vrijedno radi da bi sve izgledalo besprijekorno, kako smo to navikli od Haleda. Svi sretni i zadovoljni, osim glavnog lika. Halid nam priznaje da ovaj dio posla baš i ne voli. Jo, ne voli, ja ne volim snimam spotove, ja sam tu onaj, ja sam ovaj, malo težak na tome. Pa kad se nakanim, odradim, zato vrlo malo snimam spotova, ali šta ću, se mora. Svakako prije početka snimanja potrebna je i profesionalna šminka. Pa dobro, kad sam bio mlad, onda nisam morao baš, da sad moram malo čega sakrati. Stižu me sjećanja i godine. Halid nam priznaje da mu je lakše održati 3 koncerta nego snimiti spot. Ma da nije teško, ali imam neku tu, kako rekao, onaj... Dok čekaš, dok nervoza, znaš, dok čekaš kad će. Za spotove i nekako, ali kad se kod filma, tamo se još veća preciznost. Ovaj, umjesto 3 puta radiš 10 puta jednu scenu. Naravno, snimanje ovog spota nije moglo proći bez autora ove prekrasne pjesme, Dženana Jahića. Pjesma govori i o prošlosti i o sadašnjosti. Na neki način i prošlosti i sadašnjost se isprepliču u toj pjesmi na jedan lijep način da se sjetimo nekih lijepih dana iz... prošlosti i vjerujem da će pjesma kod ljudi probuditi posebne emocije i u središtu te cijele priče je dama, žena kao inspiracija i kao bezvremenska ljepota i predmet žudnje svakog muškarca. Glavna ženska uloga pripala je uspješnoj bosansko-hercegovačkoj manekenki i modelu Ani Mariji Jurišić. Radnja spota je slična o filmu Malena, koji ste sigurno već svi gledali. U biti ja sam neka predivna djevojka, nadam se, koja plijeni ljepotom, koju svi gledaju i eto, nadam se da ću uspjeti na lijep, odnosno na dobar način iznijeti. Na setu se mogla primijetiti pozitivna energija. Pa atmosfera je super zato što svi radimo kao tim, jako smo složni. Sad ove scene koje smo snimili su super. Sretan sam da se napravila jedna dobra ekipa, počevši od snimatelja i direktora fotografije Adnana Prankovića do svih ostalih producenta Anisa Mujanovića. Vjerujem da će se finalni produkt svidjeti publici. Ići će to u montažu, pa nakon 20-30 dana imat ćemo, ako Bog da, final. Ipak, kada se radi o snimanju spota, Halid Bešlić voli da to odradi u našoj zemlji, te i na taj način promoviše ljepote Bosne i Hercegovine. Lokacije su ovdje gradske, malo Iliđa, malo Zemaljski muzej, malo Šaršija, malo tako dalje. Glavno sve u svemu, kada je ova pjesma u pitanju, a pristali sam da snimam spote ovdje i po Bosni i ove lijepe naše ovaj, pejzaže, da se svi uslikaju, da... imamo što da pokažemo. I baš kad smo išli u Istanbul, malo se smijali, ja kažem, gdje si me doveo u Istanbul pored nekog Sarajeva, znaš, pa je bila to. A do duše, kad je u pitanju snimanje, mnogo se kometnije osjećam ovdje, tamo je u Istanbulu, gdje god kreneš velika gužva i ono, nije baš prijatno za snimanje. Prisjeća se Halid kako je nekada bilo raditi na snimanju spotova. Sjete me na mladost, na one dane. Pa dobro, to nisu bili spotovi, to su bile emisije, dakle jedan playback idemo, eventualno se ponovi i tako dalje. U posljednje vrijeme Halid je snimio dosta pjesama koje su za kratko vrijeme osvojile publiku, ali nažalost zbog situacije nije mogao vidjeti uživo njihovo oduševljenje. Sve što se ovaj vidi, to je sad na pregledima, znači na YouTube-u i na komentaricu, vidim da su dobri komentari, ali ne gledam na to, ja gledam to dok ne bude u koncertu. Znači, koncert će meni reći sve. Sigurna sam da vam nedostaju koncert. Pa naravno, mnogo se pjesme sam najbolje prezentirao na koncertu. Ja održim za 2-3 godine, održim oko 200-300 koncerata, to ti je puta 2-3 hiljada ljudi, 5 hiljada, 20 hiljada, to je cifra ljudi velika. A emocija na koncertu je mnogo drugačija nego onaj... Ja znam po sebi, mnogo sam pjesama shvatio za te pjesme dobre kad sam čuo u nekoj interpretaciji da pjevaš sa publikom, to je odmah druga priča. Samo život kraj tebe, tamo ne znam.
Rado Halid priča o svojim unukama, jedna se pojavila i u njegovom spotu Tamanje. Lamija je bila u spotu Tamanje. Nisam ja to snimao. Znaš, to je nju snimila snaha moja, kad je ona vježbala, ona ima sad, voli da pleše, voli ovo, pa je vježbala uz tu moju pjesmu. I tajno je snimila Mahira i onda kad sam to vidio, rekao, ovo mora ići spot, ovo nema šanse. Imao sam problema sa režiserom da uklopimo to, pošto je amaterski snimak. Rekao, daj, ovo je meni, ovo je sud, ovo je moje, znaš, tako da sam poslušao. A najvažnije kada je, ona sama sebi daje aplauz, kada je odlično, znaš, to ona sama sebi daje aplauz, znaš, tako da je već narasla, to je bilo prije 3 godine, sad ona će još malo po u školu. S nestrpljenjem očekujemo novi Halidov spot, a sudeći po ekipi sa kojom radi, sigurni smo da će pjesma Da vrijeme stane dobiti prekrasne kadrove.